Mireo Fleet je intuitivan, jednostavan i moćan alat za upravljanje voznim parkom u realnom vremenu. Kroz nekoliko minuta demonstrirat ću vam bitne mogućnosti i prednosti sustava. Logiranjem u sustav vidljiva je karta koja pokazuje trenutačnu lokaciju mojih vozila. Cjelokupna lista praćenih vozila prikazana je na desnoj strani ekrana. Ovdje mogu vidjeti osnovne informacije poput trenutačne adrese vozila koje stoji ili brzinu kretanja i poziciju vozila koje se kreće. Ikone na vrhu ekrana daju kratak i detaljan pregled svih funkcionalnosti sustava. Za pregled informacija o pojedinačnom vozilu jednostavno kliknem na to vozilo na karti i detalji o vozilu su prikazani. Klikom na ikonu pokraj trenutačne lokacije vozila, sustav automatski poveća lokaciju tog vozila na karti. Za dobivanje više informacija dovoljan je jedan klik na opcije i odabir tahografskih podataka. Time dobivam informacije o kretanju vozila za posljednja 2 dana. Graf je interaktivan i u potpunosti integriran s kartom. Pomicanjem miša grafički prikaz se povećava i smanjuje i time mogu istog trena vidjeti sva odstupanja za određeni period. Ikone s desne strane grafa daju podatke o brzini vozila, okretajima motora i razini goriva. Jednim klikom na ikonu i prikaz traženih informacija je pojedinačno istaknut na grafu. Sve informacije na grafu odgovaraju informacijama na karti i samo jednim klikom na graf željena vožnja je automatski prikazana na karti. Crvena ikona strelice na karti prikazuje isti događaj kao i crvena okomita crta na grafu. Sustav dozvoljava da uvećam vozilo do točke gdje je jasno vidljivo kretanje vozila po cesti. Često vidim sustave koji prikazuju kretanje vozila u suprotnom traku od stvarnog, pokraj ceste ili čak po krovovima zgrade. To je jednostavno primjer loše obrade podataka i prikaz istih na karti. Mi smo razvili vlastitu real-time map matching tehnologiju, odnosno tehnologiju ljepljenja vozila na kartu koja iznimno precizno spaja GPS pozicije vozila na postojeću cestovnu mrežu. Industrijski standard za postizanje točnosti podataka je 92%, dok je naša točnost preko 99%, što rezultira boljom kvalitetom podataka koja omogućuje još veće uštede. Krenimo sada na izbornik opcija kako bi generirali izvještaje. Kliknut ću na izvještaje i automatski dobiti prikaz kretanja vozila za posljednja 2 dana. Ovdje mogu odabrati i generirati velik broj izvještaja. Za odabir drugačijeg vremenskog perioda odaberem kalendar, zatim dan i mjesec ili jednostavno samo utipkam željeni vremenski period. Kao što vidite, generiranje izvještaja za period duži od 6 mjeseci gotovo je u sekundi. Brzina dobivanja izvještaja i procesuiranje podataka je dodatna prednost Mireo Fleet sustava. Detaljna lista vožnji za određeni dan dobiva se klikom na ikonu na lijevoj strani ekrana. Izvještaj se proširi i vidljive su sve vožnje tokom tog dana. Izvještaji su u potpunosti integrirani s kartom. Klikom na određene dijelove izvještaja, informacije o listima se automatski prikazuju na karti. Klik na plavu ikonu strelice pokraj destinacije prikazuje točno tu lokaciju na karti. Jedan klik pokraj cjelokupne vožnje prikazuje tu istu vožnju na karti. Izvještaji dodatno daju informacije u vremenu vožnje, najvećoj brzini tokom vožnje, ukupnoj udaljenosti i koliko dugo se vozilo zadržalo na određenoj lokaciji. Izvještaje se mogu printati te se čuvati u PDF ili Excel formatu. Back office opcija otvara administrativni dio sustava. Vidljive su osnovne informacije o vozilu kao što su registracija, marka i model vozila. Također su vidljive informacije o troškovima vezane za svako pojedinačno vozilo. Izvještaj o troškovima se generira klikom na gorivo te odabirom ili unosom željenog vremenskog perioda. Troškovi goriva mogu biti dodani u sustav putem elektroničkog računa ili ručnim unosom. U oba slučaja sustav automatski daje preciznu lokaciju benzinske postaje isto kao i vrijeme i mjesto unosa goriva. Klikom na ikonu pored benzinske postaje sustav automatski daje prikaz iste na karti. Sustav također daje informacije o ukupnoj količini goriva, troškovima za gorivo za odabrani vremenski period te procjenu potrošnje goriva za odabrano vozilo. Ostali troškovi su podijeljeni na redovne i izvanredne troškove. Redovni troškovi se odnose na redovno održavanje, registraciju, osiguranje, tehnički pregled i promjenu guma. Izvanredni troškovi su vezani za dodatne popravke i izvanredne servise vozila. Raspored redovnog održavanja određuje se jednostavno unosom datuma posljednje aktivnosti te odabirom željenog intervala, točnije vremenskog razdoblja ili broja pređenih kilometara do sljedeće aktivnosti. Dodatno, sustav nudi mogućnost kreiranja alarma prije samih događaja te time omogućuje pravovremeno organiziranje poslovnih aktivnosti. Funkcionalnost alarma je vrlo bitan alat za upravljanje koji nudi širok raspon mogućnosti. Klikom na alarme dobivamo uvid u sve alarme koje su definirani unutar sustava.
Klikom na tipku Novi alarm dobivam prikaz liste svih dostupnih alarma unutar sustava koje mogu koristiti za upravljanje voznim parkom, čak kada i ne koristim sustav. Alarmi daju ključne informacije prilikom samog događaja i dozvoljavaju mi da reagiram pravovremeno te povećam učinkovitost i kvalitetu poslovnih aktivnosti. Ikona događaja daje prikaz aktiviranih alarma kroz određeni vremenski period. Klikom na prikaži, sustav automatski daje prikaz događaja na karti. Ovaj alarm je kreiran kako bi me obavijestio ukoliko određeno vozilo napušta predefinirano područje. Mireo Fleet daje mogućnost jednostavnog i brzog kreiranja vlastitih područja direktno sa karte. Samo jedan klik na ikonu Dodaj moje područje i mogu početi s kreiranjem željenog područja. Kliknem na kartu i počinjem ucrtavati linije željenog područja. Kad je područje ucrtano, upišem ime područja i kliknem Spremi. Oblik vlastitog ili predefiniranog područja je neograničen. Može biti veličine parkirnog mjesta, zone grada, cijele države ili regije. Ovo su neke od veoma značajnih i moćnih funkcionalnosti unutar sustava za nadzor vozila koje predstavljaju vodeću brzinu i preciznost na tržištu. Dostupne su kroz intuitivno i jednostavno korisničko sučelje dizajnirano kako bi postigli značajne financijske i vremenske uštede te poboljšali efikasnost.